Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV Split. Utorak 24. rujna 1991. na južnoj strani Marjana u Valikašćuni poginuo je tada 21-godišnji Josip Vranić kao prva žrtva Domovinskog rata s područja grada Splita i ujedno prva žrtva Hrvatske ratne mornarice. Tužnu obljetnicu svake godine obilježe članovi Udruge veterana Hrvatske ratne mornarice, čelnici grada i županije. Josip Vranić stradao je 2 mjeseca prije kukavičkog napada Jugoslavenske ratne mornarice na Split. Na plaži Kašijuni bile su stacionirane 2 topničke jedinice, na jednoj od kojih je bio i Josip Vranić, koji je u razmjeni vatre poginuo. Brod, desantno-jurišni čamac 623, je napunjen sa ovim pomorskom pješadijom, izašao iz onoga tamo, iz onoga tamo kuta, ugla, i od tamo počeo odmah pucati. Bez ikakva zadrške, i od toga pucnja oni su zapalili Marjan, pa su onda s tim pogodcima, s tim mecima, pogodili su njega izravno u glavu i on je ostao mrtav na mjestu. Tako da je ovo bio baš smišljeni njihov plan da zapale Marjan i ubiju što više naših vojnika. I to je više puta pokazano, dokazano i nesporno. Vojnicima je najteži udarac kada izgube suborca. Kad izgubimo teritorij, kad izgubimo neki objekat na terenu, mi znamo da još uvijek imamo nekakvu šansu da to povratimo. Kad izgubimo čovjeka, povratka nema. Onda imamo ovo što dolazimo ovdje preko 20 godina, poklanjamo se njegovoj sjeni, zahvaljujemo mu, ali mi njega ne možemo povratiti. Obilježavajući Josipovu pogibelj, držimo i do vlastitog digniteta. Jer kad izgubimo osjećaj za zahvalnost i za svoju povijest, gubimo i svoj identitet, a ja bih rekao, gubimo i pravo na budućnost. U ime Splitsko-dalmatinske županije, ne samo danas na ovom događaju, već uvijek smo i imamo jako dobru suradnju sa svim udrugama proizašle iz Domovinskog rata, koji njeguju uspomenu na naše najbolje sinove i kćeri, na one koji su svoje živote utkali u našu sadašnjost i našu budućnost. Akcije koje Hrvatska ratna mornarica poduzela krajem rujna omogućile su da grad bude obranjen od razaranja i većeg broja žrtava. U posljednjoj fazi provedbe EU projekta izgradnje učinkovitije zaštite promjena sustava za borbu protiv nasilja prema ženama kojeg financira Europska komisija, pravobraniteljica za ravnopravnost spolova Višnja Ljubičić kao nositeljica projekta održava edukacije za policijske službenike, suce i sutkinje općinskih i županijskih sudova te državne odvjetnike i odvjetnice te njihove zamjenike diljem Hrvatske. Jedna edukacija započela je u Splitu. Posljednje 2 godine bilježimo zabrinjavajući podatak da se 20 do 30% svih ubojstava u Hrvatskoj odnosi upravo na femicid, a prema podacima Europske unije tjedno 27 žena ubiju njihovi partneri, što znači da je svake godine gotovo 1500 žrtava femicida na području Europske unije. Ovom globalnom problemu na kraj pokušava stati i Hrvatska, te je pokrenut projekt izgradnje učinkovitije zaštite protiv nasilja nad ženama. Projekt kojim se mi bavimo je kako učiniti učinkovitiji sustav zaštite žrtava obiteljskog nasilja i općenito nasilja prema ženama. Ovaj projekt je u završnoj fazi, dakle mi smo u zadnjem kvartalu kada održavamo edukacije sudaca, sutkinja, državnih odvjetnika, odvjetnica i policijskih službenika i službenica. A kada je riječ o sustavu zaštite žena žrtava nasilja, on trenutno djeluje ovako. Imamo direktivu koja je ugrađena u odredbe našeg zakona o kaznenom postupku i to se dosta dobro poštuje u praksi. Žrtve su zaštićene i to je jedan kvalitetan pomak u tretiranju žrtava. Naše kazne su na donjoj četvrtini propisanog raspona kazni. U najvećoj broju slučajeva radi se uvjetnim osudama, novčanim kaznama i najmanje kazni zatvora u prekršajnim djelima, to je 10%, u kaznenim djelima nešto manje od 20%.
No prema najavama vlade, kazne za nasilje u obitelji i nasilje nad ženama će se pooštriti. Ono što je dobro sa ovim izmjenama Kaznenog zakona i Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji je da čini nam se da je postavljena jasnija distinkcija kada nešto tretirati kao prekršajno, kada nešto kao kazneno djelo. Držimo da će se stvari pokrenuti u jednom pozitivnom diskursu, a to je jedan i od elemenata usuglašenosti sa Istanbulskom konvencijom. No osim pooštravanja kazna, da bi se smanjilo nasilje nad ženama, potrebna je i međuresorna suradnja. Ne možemo svesti problem obiteljskog nasilja na tijela gonjenja i na represivna tijela. Moramo puno učiniti na mobilne timove, prevencijske timove koji će prepoznati određene turbulencije, razmirice u obiteljima, neovisno o tome da li se radi o hetero ili homo zajednicama, znači na terenu spriječiti da se neke stvari procesuiraju. Veliku ulogu pomoći ženama žrtvama nasilja imaju i razne udruge koje bi se trebale više financirati od strane lokalne zajednice, smatra Ljubičić. Institucija pravobraniteljice u posljednjih 5 godina napravila je 2 istraživanja sa 21 županijom, uključujući grad Zagreb. Postotak udjela njihovog državnog proračuna u financiranju takvih skloništa, odnosno savjetovališta, je manji od 1% lokalnog proračuna. Očekivati da se lokalna zajednica, odnosno lokalne organizacije civilnog društva ili takve ustanove financiraju isključivo iz državnog proračuna je nerealno očekivanje. Ali ono što je realno je to da brojke prijavljivanih nasilja nad ženama rastu, a stati tome na kraj, slažu se svi, može se jedino udruživanjem svih dionika, od institucija do civilnih društava. Od ponoći gorivo je znatno poskupjelo. Cijena benzina skočila je za 31 lipu, dizela za 19 lipa, a auto plin je skuplji za 17 lipa po litri. To znači da ćemo za prosječni 50 litarski spremnik benzina od danas izdvajati 15,5 kuna više, za spremnik dizela 9,5, a za spremnik auto plina 8,5 kuna više. Razlog poskupljenju je napad na naftna postrojenja u Saudijskoj Arabiji, uslijed kojih je došlo do poskupljenja cijena sirove nafte. Na području grada Supetra djelatnici Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu učili su prisutnost crne štitaste uši. Uš nije regulirana kao karantenski štetni organizam i ne podliježe obveznim mjerama suzbijanja, no bez obzira na to riječ je o stranom štetniku koji predstavlja rizik za lokalnu proizvodnju masline. Činjenica da crna štitasta uš napada plodove masline ogroman je problem jer takvi plodovi ne mogu preradu za ulje, ali ni za uporabu kao stolne masline. Kako bi se spriječilo širenje, preporuča se poduzimanje mjera iskorjenjivanja i suzbijanja štetnika. Maslinarima se preporuča uklanjanje zaraženih maslina u najkraćem mogućem roku, a na problem se upozorava i ostalo lokalno stanovništvo u cilju suzbijanja ovog štetnika. Prvi puta ovaj nametnik na Braču je otkriven 2014. godine, a pretpostavlja se kako je u maslinike uvezen zaraženim palmama. Mediteran je nepresušno vrelo nadahnuća, koljevka europske civilizacije, prostor prebogat kulturnom baštinom, a na poseban način valorizira ga se na Splitskom filozofskom fakultetu tijekom Međunarodne ljetne škole Mediteranski imaginari u europskoj kulturi. Temeljem sporazuma o suradnji Sveučilišta u Splitu i Filozofskog fakulteta u Splitu sa Sveučilištem Gabriele D'Annunzio Chieti Pescara od 23. do 27.9.2019. na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Splitu održat će se ljetna škola Mediteranski imaginari u europskoj kulturi. Danas je Filozofski fakultet Sveučilišta u Splitu napravio jedan vrlo konkretan, lijepi iskorak prema internacionalizaciji svojih studijskih programa, a čime se zapravo sustavno radi i na internacionalizaciji, dakle, studiranja Sveučilišta u Splitu. Riječ je o današnjem otvaranju ljetne škole koja se zapravo usredotočava na mediteranske teme u okviru europskog konteksta. Dakle, ovdje su sada gosti iz Italije, riječ je dakle o Sveučilištu Gabriele D'Annunzio iz Chieti Pescara i nas jako raduje njihov dolazak, suradnja s njima, a ono što bih ja posebno istaknula ovom prilikom je zapravo mogućnost, zbog toga i jesu došli njihovi prorektori, otvaranja, odnosno involviranja njihovog sveučilišta, a to je dakle također u okviru internacionalizacije studijskih programa, dakle njihovog involviranja
aktiviranja, uključivanja u naš već postojeći doktorski studij iz humanističkih znanosti. Dakle, ako bismo uz ovu postojeću upravo otvorenu ljetnu školu uspjeli ih involvirati u naš doktorski studij, to bi zaista bila internacionalizacija studiranja na sveučilištu u Splitu, na našem fakultetu, filozofskom fakultetu, u punom smislu te riječi, naravno što bi nas jako radovalo. Sono molto lieto e onorato. Čast mi je što sam dio inauguracije Međunarodne ljetne škole Mediteranski imaginari u europskoj kulturi u Splitu. Jako sam sretan jer je Split jedan jako lijep grad koji sadrži priču o Mediteranu od davnina do danas. Dai tempi antichi fino ai giorni nostri. Speriamo, la prima edizione ha un ottimo successo. Veliki je uspjeh upis 16 studenata koji dolaze iz različitih zemalja, što je jedna internacionalna razina. E anche dall'Austria, quindi insomma già siamo su un livello internazionale. Ova ljetna škola početak je puno šire. Dogovorene i sustavnije suradnje Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Splitu i Sveučilišta Giovanni D'Annunzio Chieti Pescara. Ova ljetna škola jedna je od inicijativa koja zaokružuje jednu jako dugu suradnju Splitskog italijanskog sveučilišta. Ovo je u biti samo jedan korak u jednom dugom putu koji je već od 2004. ako se ne varam godine provodimo između dva sveučilišta, Split i Chieti Pescara, i dalje nije kruna svega, jer ciljamo na razvijeniju i drugčije promišljenju suradnje, na dvostrukim diplomama i slično. Ljetna škola je na temu Mediterana u europskoj kulturi je, smatrali smo, bila vrlo potreban korak, a da je to tako dokazuje i veliki broj upisanih, posve neobičan za sličnu inicijativu. Toga smo sve skupa vrlo, vrlo zadovoljni. Danas svi ovdje zajedno sa dragim kolegama i profesorima želimo se zapravo baviti mediteranskim temama, želimo istražiti što je to Mediteran i na najbolji mogući način prezentirati našu zajedničku mediteransku stečevinu u ovom prekrasnom okruženju Filozofskog fakulteta uz potporu Sveučilišta u Splitu. Jako sam sretna što sam ovdje s dvije studentice koje su došle s Klagenfurt Sveučilišta. Učili su jako puno o Mediteranu i drago nam je što sad sudjeluju u ovome. Ljetna škola organizirat će se neizmjenično na Filozofskom fakultetu u Splitu i na Sveučilištu u Chieti u Pescari. Grad Vis raspisao natječaj za dodjelu gradskih stipendija redovitim studentima koji je otvoren do 14. listopada. Grad dodjeljuje tri vrste stipendija, prema izvrsnosti, prema socijalnom statusu te opće stipendije. Tako će se ove godine dodijeliti 20 općih stipendija od po 500 kuna te po tri prema kriteriju izvrsnosti i prema socijalnom statusu u iznosu od 800 kuna. U Hrvatskoj je registrirano 254.000 dijabetičara, no procjenjuje se da ih je zapravo 450.000. Naime, oko 200.000 je onih kod kojih bolest još nije dijagnosticirana. Povišeni tlak godišnje ubije 23.000 Hrvata. Mnogi među nama šećer i tlak rijetko provjeravaju. Organizacije Splitskog dijabetičkog društva imali su to priliku učiniti onako usput, prolazeći kroz grad, besplatno. Splitsko dijabetičko društvo organiziralo je javno zdravstvenu akciju preventivnog mjerenja šećera u krvi i krvnog tlaka. Mislim da je to četvrti ili peti put udruga Splitsko dijabetičko društvo organizira zapravo preventivne akcije, humanitarne preventivne akcije mjerenja šećera i tlaka u Splitu, kako u Šibeniku i u Zadru. Međutim, u Splitu ove godine smo srećom, evo, puna dva dana. Do sada smo bili samo po jedan dan, a ovaj put i ponedjeljak i utorak. Evo. To je zapravo odlična prilika da ljudi na jedan način kontroliraju ovaj šećer u krvi i tlak, i onda time, zapravo tim informacijama puno doznaju, eventualno da se mogu obratiti liječniku ako postoji nekakav problem. Tome zapravo preventiva jest cilj ove akcije. Ja. Danas i sutra od 9 do 18 sati na ovom lijepom prekrasnom prostoru ovdje imamo besplatno, dakle, javno mjerenje šećera u krvi, krvnog tlaka, dakle, jedna preventivna mjera, jer svi znamo da je svako deseti Hrvat sladak, da su cijene sanacije šećerne bolesti izuzetno visoke, onda treba ulagati u prevenciju. Jer prevencija majka mudrost u svemu, a posebno u kroničnim nezaraznim bolestima u koju spada i šećerna bolest, odnosno dijabetes. I ova jedna akcija je poziv svima građanima, posebno koji nikad nisu bili na nikakvim kontrolama i kod maknuju rukom, da dođu da provjeri svoje zdravstveno stanje. Ovakve akcije pokrenute su kako bi privukle i osvijestile građane u koraku prema prevenciji,
očuvanju i napređenju vlastitog zdravlja. Ako se konstatira da je povećana razina šećera u krvi, inače razina normalna je od negdje 3,5 do 6,5. Čini je povećano, treba voditi računa što je, da ne dođe do komplikacija šećerne bolesti, koje su izuzetno teške. To su znači sljepoća, to je dijaliza, to je amputacija udova, to je moždani udari. Dakle, mnogo toga je komplicirano, posebno ako još imamo i povišeni krvni tlak uz šećer. To su ne zbaraju ta dva elementa, nego se množe. Tako da je to jako bitno i dobro da ljudi to čuju i da se prihvat toga, jer šećer nikome ne oprašta, nikome. Ponavljam, nikome. Ako se konstatira da je povećana razina šećera korisna, nemojte čekati sutra, nego odmah reagirajte. Kolika je bila posjećenost? Dosadašnjih godina jako velika, a evo vidim, iako smo počeli tek oko 9 sati jutros, da će i ove godine biti posjećenost dosta velika. Znači, mislim da je prošle godine bilo oko 305 ljudi samo u Splitu i samo jedan dan. Uglavnom jesu starija populacija, ali evo dolaze nešto mlađi ljudi koji su još radno aktivni, amo reći tako. Ja? Evo, recite nam, kako ste se odlučili doći na ovu akciju? To sam vidio u prolazu kao automobil i onda se on se odluči. Je li ovo dobra akcija, besplatan pregled? Pa dobra je za prevenciju i ovako, se izmije tlak i šećer, dobra je za prevenciju. Je li pregled bio bolan? Nije uopće. Pa gledajte, komisija na sebi Bog misli na njega, zato treba čuva zdravlje, a ovo je preventiva i mislim da dobro dođe svakome. Ne? Želio sam da znam koliki mi je tlak i šećer. Smatrate da je ova akcija dobra? Izgleda da je normalno sve. Je. Zadovoljni ste, znači, svojom kontrolom? Je. Evo, piše ovdje. Zadovoljni sam ona kaže da za te godine, 85 godina, da je dobro sve. Ma ovo je vrlo dobra akcija za one koji ne prate sebe, da imaju priliku da kontroliraju svoje zdravlje. Evo, baš hvala ovima što su napravili ovu akciju. Starije osobe, pripadnici zlatne generacije ili treće dobi, nisu vješti u korištenju i postavljanju pametnih telefona. Ako ih žele koristiti, mlađi im moraju pomoći. Kako postaviti pametni telefon za starije u skladu sa stvarnim potrebama kako bi ga koristili sa zadovoljstvom, mogle se doznati na besplatnoj edukaciji, odnosno tečaj informatike u splitskom gradskom Kotaru Lokve. U prostorijama gradskog Kotara Lokve održan je tečaj informatike i rada na pametnom telefonu za osobe starije dobi. Namjera ovog tečaja nije samo edukacija, već i socijalizacija samih umirovljenika. Od 2012. godine držimo besplatne edukacije informatičkih radionica. Ja bih to nazvao neke radionice jer tu smo dosta aktivni. Krenili smo volonterski, 2 godine smo volontirali. Naš projekt su kasnije prepoznali grad i županija. Nekakve donacije dobijemo, osnovali smo, vidjeli ste unutra, jednu malu informatičku učionicu. Želio bih naglasiti da ovo nije jedina lokacija u Kotaru. Držali smo još edukacije u Kotaru Lučac Manuš, a evo možemo najaviti i pozvati vaše gledatelje u petak, dakle ovaj petak 27. ako se ne varam, u 9 sati također je ovakva edukacija u Kotaru Bol. Tako da, evo, slobodni su naši građani doći. Današnja tema je, znači, spremanje fotografija s mobitela. Često nam se žale naši polaznici da je mobitel zagušen, pa ćemo danas i naučiti kako prebaciti fotografije na računalo, na USB stick i nastaviti dalje slikavati s mobitela. Tečaj je izazvao veliko zanimanje među umirovljenicima koji su redom zadovoljni naučenim. Smatram da će mi sve te stvari koristiti, bilo za komunikaciju, bilo za svoje obrazovanje, jer internet pruža mnoge mogućnosti i za samoobrazovanje i za mnoge korisne stvari koje možete saznati preko njega. Mislim da je super ovo i da je predavač odličan. To mislim. Samo je mali prostor i ne možemo svi normalno gledati i slušati nastavu. Što je mali prostor, a puno nas dođe. Što ste naučili? Pa naučiš se, kad učiš nešto naučiš, svi mi nešto naučimo, nešto neko više, neko manje, kao u svakoj školi. Dođeš, svi ne izađu sa istih znanja kad izlazu vanka. Svaki je nešto drugačije naučio, nešto bolje, nešto lošije, ali naučiš nešto. Primarni cilj tečaja je upravo socijalizacija umirovljenika, stoga u bližoj budućnosti udruga planira pokrenuti još veći projekt. Gdje ćemo baš taj dio što ste spomenuli, socijalizaciju umirovljenika, koji sami znamo kad prestanu s radnim vijekom se malo
rekao bi, zatvore u sebe, boje se neznanja, boje se pitat, boje se pristupiti. Mi ćemo baš za njih napraviti edukacije, osim informatički, bit će nekakve možda i društvene igre i sve vezano za možda nekakve kasnije filmove ćemo gledati. Okupljat ćemo se u toj našoj nekakvoj radionici da se svi skupa bolje osjećamo. Osnovna ideja projekta je da svaki gradski kotar ima ovakve edukacije kako bi Split postao jedan od pismenijih gradova u Hrvatskoj. Slijede sportske minute koje je priredio kolega Hrvoje Šibenik. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u sportske minute u vijestima Mreže TV Split. Danas su u prodaju puštene ulaznice za susret kvalifikacija za Euro između Hrvatske i Mađarske, koji će se održati na Poljudu. Ogromna je gužva ispred Spaladium Arene bila već prije otvaranja blagajni u podne. Čak veći dio dana jake policijske snage osiguravaju prodaju ulaznica. Ulaznice se kupuju uz predočenje osobne iskaznice, a jedna osoba ih može kupiti najviše 4. Do 6. listopada je zapas 200 kuna, istok 150 kuna, a sjever 100 kuna. Ako se po jutru dan poznaje, nema sumnje da će Poljud za utakmicu između Hrvatske i Mađarske biti pun. Kvalifikacijska utakmica za Evropsko prvenstvo 2020. godine između Hrvatske i Mađarske igra se 10. listopada. U prvoj utakmici nove sezone u kojoj brane naslov prvakinja i osvajačica Kupa Hrvatske, nogometašice ženskog nogometnog kluba Split ostvarile su pobjedu na domaćem terenu. I to ne bilo kakvu. S visokih 18-0 Splićanke su bile bolje od ženskog nogometnog kluba Viktorija iz Slavonskog Broda. Najbolja je to najava kako će i u ovoj sezoni Splićanke ponovno biti u najužem krugu favorita za osvajanje domaćeg prvenstva i kupa. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite s nama, slijedi vremenska prognoza, te naravno i dalje pratite program Mreže TV Split.